Ili što mi preporučujete, kako da napravim, kako da bi napravio, kupio, mislim je prodao i prodam sad to i poslije sljedeću rundu dajem opet da se prodaje i da stavim stop loss i take profit ili kako se kaže. Može samo jedna, kako bi rekao, jedan signal ili kako bi se to rekao da vidimo šta o čemu se radi i šta moram da gledam i to. Ako moguće, ako ne, onda ništa. Pozdrav Crypto Lovers i welcome to the channel. Danas samo za vas jedan dosadan Bitpanda airdrop video. Za one koji znaju kako do airdropa, neka ne gledaju video, a za one koji žele postati Bitpandasi, pogledajte sva videa o Bitpandi, link je gore desno, plus ovaj, kako do chain GPT airdropa. Uživajte u laganoj muzi. Regajte se na Bitpandu, link na Bitpandu se nalazi u komentaru videa. Možete vidjeti dijelit će 180 SOMA tokena. 16.8. kreće listanje u 14 sati local time i ovdje dolje je potrebno kliknuti za pretplatiti se. Idemo na Bitpandu. Znači ono što sam rekao, potrebno je kupiti minimalno 10 BES tokena kako bi postali VIP član razine 1. Ajmo ovo sve popaliti. Buy now. E, uspješno kupljeno. Idemo sad na Spotlight. Evo, do kraja, do listanja, fali 6 dana, 17 sati, 40 minuta. Dolje sam se subscribe-o i to je to. Idemo sad provjeriti da li smo se uspješno subscribe-ali. Možete vidjeti gore ChainGPT. Live soon, evo ova zelena kvačica, znači sve ok. I čekamo airdrop koji će se desiti za 6 dana i 17 sati. Slušamo se u sljedećem videu, veliki pozdrav!